Dobar dan i hvala lijepa. Dakle, mi smo u proteklih nekoliko godina u dva mandata Plenkovića imali premijera koji se ponašao kao Paurin i uvijek je bio stabilan, siguran, vjerodostojan, stvarao je takav dojam o sebi, iako je u toj Paurin varijanti si je davao jako puno truda da sve neovisne institucije u ovoj zemlji stavi pod šapu HDZ-a i da ih razvlasti. Mogli bi sad brojati što je radio sa Povjerenstvom za sprečavanje sukoba interesa, gdje je gospođa Novaković smijenjena, a da nije došla ni do Sabora sa svojim izvješćima, slala ih je, nitko ih nije stavljao u raspravu, jedno jutro se reklo ideš na živce, mijenjamo te. Sličan stav je prema pučkoj pravobraniteljici, ok, ona ima ipak malo veći i širi dijapazon što može pa dobije određeni medijski prostor, ali vlada i Plenkoviću je apsolutno ignoriraju. Vrlo sličan stav, samo u drugim varijablama je prema Vrhovnom sudu. Znamo koliko su teško izvješća Vrhovnog suda dolazila u Sabor, znamo što se sve događalo oko izbora novog predsjednika Vrhovnog suda, a i sada vidimo kakva je komunikacija i suradnja Plenkovića sa Radovanom Dobronićem, komunikacije i suradnje zapravo niti nema. Državno odvjetništvo je isto tako u posljednja dva navrata dolazilo sa izvješćem u Sabor tek nakon što je oporba skupila potpise i kad se više od toga nije moglo pobjeći. To se događa pod tim Paurinom, gdje je sve super, sve je sjajno, sve je bajno, mi smo sjajni europski đaci, puno radimo na neovisnosti naših institucija, hodamo okolo po svijetu, rješavamo ratna krizna žarišta, dijelimo našu političku agendu jer mi to znamo raditi, mi smo ti koji provodimo demokraciju, a kad dođemo kod kuće to sve zaboravimo, samo maska to pokriva. No očito u strahu i panici koji je izazvan nakon hrpe totalno nesuvislih i sumanutih poteza koji su krenuli sa Lex AP-om gdje se htjelo zaustaviti Reuters i pisanje o HDZ-ovim aferama, nakon farse koju smo imali u provedbi natječaja za glavnog državnog odvjetnika, nakon svog zapetljavanja samoga Andreja Plenkovića koji do danas nije odgovorio što je to toliko genijalno u proceduri ako on ni sam na kraju ne zna odgovoriti što je s tom famoznom sigurnosnom provjerom, ulovili smo ga u hrpi laži oko toga svega u proteklih nekoliko tjedana. Očito maska mora pasti, očito je da dolazi do straha i panike, očito je da se mora okrenuti prema tome kako da namiri svoje desno biračko tijelo i da zapravo bude neuspjela kopija Tomislava Karamarka o kojem ne mislim zajedno sa njegovim Vasom Brkićem ništa dobro. I sada idemo do kraja pokazati kako bi ta nova Plenkovićeva Hrvatska trebala izgledati. U toj novoj Hrvatskoj više nema Brisela, više nema pozivanja na zapadnoevropske vrijednosti, ima ponašanja koje je puno bliskije i puno sličnije Viktoru Orbanu i Aleksandru Vučiću i ima samo jedna velika želja da se potlače sve institucije prema njegovim političkim potrebama, da sviraju onako kako njemu odgovara, da ne bi netko doveo u pitanje njegove odluke, njegovu vlast i marifetluke njegovih najbližih suradnika i suradnica. U toj panici nije dosta što je u proteklih nekoliko tjedana i mjeseci slao svakakve poruke prema državnom odvjetništvu i USKOK-u koje se mogu tumačiti kao ogroman pritisak na tu instituciju, nego je sad prešao i onu zadnju liniju Europe iza koje se on najviše volio skrivati, a to je da šalje poruke prema europskoj javnoj tužiteljici koje nemaju nikakve veze s vezom i koje nemaju nikakvog smisla u zemlji koja želi biti članica Europske unije, a navodno to čak i HDZ još uvijek želi, a dolaze od čovjeka koji je u kampanji 2020. jednu od glavnih mantra koju je vrtio, ako se sjećate, najbolje je za nas i našu ulogu u Europi da on bude i dalje premijer jer je veliki prijatelj sa Charles Michelom. Ne znam da li u ovom smjeru krenuo zato je li Charles Michel krenuo glavinjati sa svojom političkom karijerom, ali ovo je nešto strašno. Gledamo u proteklih nekoliko tjedana gdje se šalju poruke europskom javnom tužiteljstvu da on neće trpiti političku štetu, da im neće dati da istražuju njegovu liblingicu, da neće dati da neko će prka po tim papirima, iako cijela zemlja sad polako već dobiva sliku što se dogodilo u toj aferi i koju ulogu je imala ministrica Obuljen Koržinek. Kao da ni to nije bilo dovoljno u onom prvom koraku, nakon toga izabire glavnog državnog odvjetnika koji u jednom od svojih prvih istupa problematizira postojanje europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj uz onako usputni odgovor, pa nema to puno zemalja, a i u onima koje ga nemaju je puno bolje nego kod nas. Što je ispalo kao jedna velika laž.
i da bi shvatio, nakon što se pokušao oprati od toga, da nije dobar smjer, da nije dobro za Hrvatsku, da nije dobro za građane, odluči ići do kraja i slati svoje nesuvisle panične poruke prema glavnoj europskoj tužiteljici, tumačeći joj nećemo mi vama dati da radite što mislite u Hrvatskoj, kao da je zaboravio na što smo se obvezali kad smo uopće pristupali u taj institut. To je nešto strašno, to je nešto na što ne možemo pristati i jednostavno mislim da je ovo jedna od posljednjih poruka građanima ove zemlje, da ovome treba reći dosta ako stvarno ne želimo urbanizaciju ili vučićizaciju naše zemlje. Hvala vam lijepo.